Ljudi, pogledajte, zašto su u ovotjednoj emisiji muškarci nosili suknjice? Ovako kao ja što imam. Jesu li se ikad vratile Mare i Kate? Nisu od onog dana kad su otišle, ništa od njih. Ni pisma, ni razgled. Ja sam odlučila dovesti te na vodenu površinu, budući da ste vi nogometaši na glasu kao stabilni, ne može vas se baš sad tako poljuljati kada ste na tvrdom, na zemlji, tako da sam ti uzela tu prednost. Htjela si mi izmaći tlo pod nogama, jesam. U jednom dijelu si uspjela. Hajde, vidjet ćemo. Igore, svaka čast. Evo, moram čestitam. Čestitam na sudjelovanju. A za sudjelovanje... O, hvala. Dragi gledatelji, pogledajte vi kakvog ja gospodina imam za gosta u emisiji. Gledajte se na čovjeka, eto.